Danas ćemo raditi prekrasnu, sjajnu staklenu glazuru sa posebnim mrežastim efektom. Pokazati ću vam sve u nastavku, ostanite sa mnom. Za pripremu glazure nam je potrebna voda, kakao prah, kristal šećer, slatko vrhnje, želatina i glukozni sirup. Kao i uvijek, najprije ćemo namočiti želatinu kako bi nam listovi omekšali. U hladnu vodu uranjamo svu količinu želatine, te kada omekša nakon minutu ili dvije, izvadimo ju, ocijedimo i stavimo sa strane do upotrebe. U lonac stavimo vodu, dodamo slatko vrhnje. Koristite uvijek mliječno slatko vrhnje, nisam nekakav ljubitelj biljnih vrhnja. Dodamo šećer, glukozni sirup, te u konačnici kakao prah. Koristite tamni i alkalizirani kvalitetni kakao prah. Sve skupa stavimo na jaku vatru, te pjenjačom promiješamo kako bi se sastojci dobro sjedinili. Kod kuhanja ovakve glazure presudno je i da imate termometar. Bez njega, nažalost, nećete moći dobiti onu lijepu, ravnu, sjajnu površinu koja nam je potrebna. Ova nam smjesa mora zakuhati do 103 stupnja. I to mora biti doista 103 stupnja. Ukoliko bude manje, glazura jednostavno neće imati taj lijepi efekt. Miješajte povremeno sa pjenjačom, te pustite da skroz zakuha. Termometar držite cijelo vrijeme uronjen kako bi provjeravali temperaturu. Smjesa zna jako zavrijeti, pa pripazite na svoj štednjak i prste. Inače, ovakve staklene glazure se već nekih posljednjih 40-ak godina upotrebljavaju u slastičarstvu, no široj javnosti ih je predstavila Olga Noskova, ruska slastičarka. Od tada je ona postala jako zastupljena i često viđena, ne samo u slastičarnicama, već i u našim domovima. Kada smo dostigli željenu temperaturu, maknemo posudu sa vatre, te pričekamo da prestanu ići mjehurići. Tada ubacujemo pripremljenu želatinu. Toplina će otopiti ove listove želatine, te cijelo vrijeme miješajte. Posebno je bitno da pazite da vam voda ne vrije. Dakle, ukoliko stavite želatinu u vodu koja vrije ili bilo koju tekućinu, onda će vam izgubiti svojstvo želiranja. Glazura nam je kuhana, te ćemo ju sada izliti u vrč. Već sada možete primijetiti kako se lijepo sjaji. Na pripremljeni vrč stavimo sitno cjedilo, te kroz njega izlijemo svu glazuru. To radimo kako bi odstranili eventualne grudice koje su se stvorile prilikom kuhanja. Maknemo cjedilo, te lagano protresemo posudu i lupnemo kako bi mjehurići izašli na površinu. Sada stavimo prijanjajuću foliju, te odložimo glazuru u frižider 24 sata. Idući dan, kada nam se glazura fiksirala, otopimo ju na najmanjoj snazi mikrovalne pećnice. Ja to radim na programu za odleđivanje voća kako bi bila sigurna da mi se glazura neće pregrijati. Idealna temperatura je negdje oko 45 stupnjeva, a zatim ju hladimo do 33 ili 30 stupnjeva. Dok nam se glazura hladi, radimo mrežasti efekt. Radimo ju na način da pomiješamo neutralnu glazuru sa vodom i dodamo boju. Glazuru preljevamo preko posve zaleđene torte. Idealna temperatura je negdje oko -18 ili čak -20 stupnjeva. Preljevamo u ravnomjernom sloju kako bi nam se cijela površina jednako prekrila. Sada odmah uzimamo drugu pripremljenu glazuru za spider efekt i povlačimo pomoću paletnog noža preko cijele površine torte.
Ovaj postupak moramo raditi zbilja brzo prije nego što nam se glazura fiksirala. Samo gledajte ovaj predivni efekt. Hvala vam na gledanju, nadam se da vam se video svidio. Lajkajte, subscribeajte se i šerajte. Ćao!